Dvorište ove trošne kuće ima zvuk bola, miris siromaštva i boju nade kojom je prekrivena krhkost zidova i krhkost žena koje žive iza njih. Kroz vrata pritvorena klinom odjekuju bolni jauci 38-godišnje Mare Božić, koja se već 10 godina bori sa tumorom malog mozga. 10 godina. Mlado, ste proveli boreći se sa bolešću? Da. Nije bilo lako. Nije. Očekujete li da jednog dana ipak živite zdravo i bezbrižno? Da. O Mari brine jedino majka. Otac je umro prije 22 godine. Njih dvije same su sa svim teškoćama, ali i vjerom da će ih prebroditi. Prvo što vam je kćerka rekla sad kad ste sjeli pred kameru je da ne plačete. Ona ipak vjeruje da će biti razloga za osmijeh. Pa valjda će, Bože drogi. Ja se nadam da će biti dobro. Kod dadni Bog drogijet. Molim ljude, ako mogu, koliko ko more da pomognemo. Po joj mori da ozdravi. Do kada ona mora otići na operaciju? Pa joj moj sine, dok iskupe se pare. Što prije to bolje? Pa ja, što prije kako koji nose gori. Slabo jedim bunam. Zato i prima infuziju, javče bolije glava. Posljednju operaciju Mara je imala prije 2 godine, ali bolest se vratila. Sve se povratilo. Kako se povratilo, ne znam. Koliko puta je ona do sada operisana? 5 puta. Za operaciju u Turskoj, koja im je najsvjetliji tračak nade, novca nemaju, a i lijekovi su skupi. Sine, ja šta su nek skupa, šta ću, Bože drugi. Kako, od čega živite? Pa et, žao neku krmaču tamo koji je, koji prose brodom jed, šta ću. Jer teško ovako u malom prostoru vas dvije? Pa et, šta ću, Bože drugi, nimaš bolje, onda šta ću. Spavate tu zajedno na tom jednom krevetu? Ja usad. Ne pada im teško ni ovaj sobičak, ni to što oduvijek jedva sastavljaju kraj s krajem. Jedino što se usuđuju zatražiti od života je to da Mara ozdravi. Juj, ljudi lijepi, pomoć nam je potrebna. Ako morete i koliko da nam, koliko, toliko da nam pomogne, koliko ko more, šta ću, Bože drogi. Da moja Mara ozdravi ako Bog do, da se vrati kući živa i zdrava.